Cijenjeni gledatelji, dobra vam večer. U proteklih 25 godina postojanja TV Nove, ovakvo direktno obraćanje našim gledateljima sa pozicije direktora i glavnog urednika iskoristio sam u tri navrata. Nažalost, danas moram po četvrti put zamoliti za vašu pažnju. Razlog je tužan i zabrinjavajući. Glas Istre, novina sa dugom tradicijom i nekad vjerodostojnošću, danas je otišla ispod dna od dna. Objavili su vijest da je gradonačelnik Pule, gospodin Boris Miletić, u samoizolaciji jer je bio u kontaktu sa zaraženim novinarom TV Nove. Ništa neistinito po pitanju gradonačelnika, svakako od interesa javnosti. I do sada su mnogi mediji izvještavali o odlasku u samoizolaciju dužnosnika i osoba iz javnog života. Ali nikad, nikad nije objavljivano tko je, pod navodnicima, krivac za bilo čije samoizolacije. Postavljaju se tu dva pitanja. Prvo, zašto Glas Istre spominje novinara TV Nove? I drugo, puno važnije, tko je Glasu Istre rekao da je novinar TV Nove taj? Mogao bih biti zločest pa pomisliti da su novinara TV Nove objavili želeći nam nanijeti poslovnu štetu. No, tu su pucali u prazno. Svi koji su od pojave korona krize bili na TV Novi, svjedočili su da se na ulazu u našu kuću mjeri temperatura i dezinficiraju gosti i djelatnici. Da su naši djelatnici opremljeni svim propisanim zaštitnim sredstvima, a i da u svom radu poštuju mjere stožera. Od objave vijesti zvone telefoni i stižu poruke potpore, podrške i čuđenja što je u Glasu Istre objavljena takva vijest. Zanimljivo je i da objavu u Glasu Istre ne potpisuje ni jedan novinar, već redakcija Glasa Istre. E, pa redakcijo Glasa Istre, ako ste željeli zbog javnog interesa objaviti cijelu istinu, naslov je trebao biti: majka novinarke Glasa Istre zarazila novinara TV Nove koji je možda zarazio gradonačelnika. Ponovit ću. Majka novinarke Glasa Istre zarazila novinara TV Nove koji je možda zarazio gradonačelnika. Ispričavam se naravno i majci novinarke Glasa Istre i novinarki Glasa Istre koja je supruga našeg novinara i našem novinaru na ovoj gruboj izjavi. Ali ona ima samo za cilj da ukaže na neprofesionalno odrađenu nepotpunu informaciju redakcije Glasa Istre, jer bi istinita štetila Glasu Istre. Da, ali tu se otvara još gore pitanje. A tko je to nepoznatom novinaru Glasa Istre ili redakciji iza koje se kukavički novinar sakrio, dojavio informaciju da je u kontaktu bio novinar TV Nove? Osobno sam prije ovog reagiranja provjerio sa gradonačelnikom, sa uredom grada i sa obitelji našeg novinara. Nitko od njih nije Glasu Istre dao tu informaciju. E pa onda je jedini mogući diler u Zavodu za javno zdravstvo. Zato sa ovog mjesta pozivam Zavod za javno zdravstvo da spriječe dilanje zaštićenih informacija, jer vas na to obavezuje zakon. Pronađite neodgovornog u vašoj kući. Sutra se u protivnom dilanje za sitne pare može dogoditi bilo kome u Istri. Na to nemate pravo ili objavite cjenik dilanja. Ljut sam i ispričavam se, a zaraženim i onima u samoizolaciji želim brzi povratak.